Preuzimanjem dužnosti stanog izvjestitelja za Crnu Goru prije četiri godine očekivao sam i nadao se da ću u moj posljednji govor o situaciji zemlje u ovom mandatu započeti čestitkama Podgorici na privođenju kraju dugih, zahtjevnih i iscrpnih pregovora o članstvu. Nažalost, stvarna situacija kakva je danas u velikoj mjeri demantirala moja, ali i ne samo moja očekivanja. Crna Gora je do duše otvorila sva pregovaračka poglavlja, ali nijedno od njih nije zatvoreno u posljednjih šest godina u međuvremenu politička situacija u crnoj gori je kontinuirano opterećena blokadama a političkom scenom dominiraju pretežno unutarnja sukobljavanja i političke turbulencije pritom ističem i ulogu srpske pravoslavne crkve koja je nažalost aktivan politički faktor u crnoj gori te se često koristi kao sredstvo vanjskog uplitanja u domaće političke procese što se tiče sadržaja samog izvješća valja pohvaliti pozitivne stvari crna gora je potpuno usklađena sa zajedničkom vanjskom politikom eu pa i u pogledu sankcija rusiji i to svakako cijenimo